Nije lako biti član povjerenstva i odabrati dobitnike nagrade. Stoga je povjerenstvo uz dobitnike nagrade i ove godine odlučilo dodijeliti po jedno posebno priznanje za osnovnu i za srednju školu. Povjerenstvo je glasalo. Dobitnici godišnje nagrade Luka Ritz za promicanje tolerancije i škole bez nasilja za osnovnu školu. Nagradu dobiva Filip Emanuel Pavić, učenik 8. razreda osnovne škole Nikola Tesla, Rijeka. Šestog razreda osnovne škole Stjepana Radića iz Čaglina. Dobitnici nagrade za srednju školu. Nagradu dobiva Borna K, učenik 2. razreda elektroindustrijske i obrtničke škole Rijeka. Posebno priznanje dobiva Ana Tomašek, učenica 3. razreda gimnazije Sestre. Može dati na ovu našu svečanost, našu i vašu svečanost koja je nešto što je aktualnije nego ikad prije u ovom današnje vrijeme, u vrijeme kada svjedočimo raznim nasiljima koje se zbivaju u školama, prvom redu nama susjednim zemljama i sa velikom nadom da se takve nemure situacije ne prelijevaju i u školu u Hrvatskoj koje je ministarstvo skupa sa djelatnicima škola pokušava čim više učiniti mjestima nenasilja i tolerancije i ponosni smo na to što se ona nagrada Luka Ritz dodjeljuje jednim špektrom složenim zajedno. Naravno da nismo se rekli što je jedan mladi život tada ugašen bez istih povoda, ali smo na neki način zapravo više postao i ostaće simbol promicanja tolerancije i življenja na način da se uvažavaju drugi, da se uvažavaju drugačiji, da se u školu ide i škole ide sa osmijehom na licima, bez nekakvih bojazni za bilo kakav oblik sukoba, maltretiranja, vršnjačkog nasilja i u bilo koji drugog nasilja koji uopće možemo zamisliti. Škole moraju biti sigurna mjesta u kojima će se svi osjećati ugodno, dobro i koje će odmuziti sa veseljem. Filip se može vratiti na svoj... ...koja svom bojavom izaziva radost i osmije gdje god da se pojavi. Hvala.